Senegal se smatra politički najstabilnijom državom Zapadne Afrike, pa ipak iz te zemlje s 14 milijuna ljudi bježi sve više mladih. Razlog su siromaštvo i nezaposlenost. Želio sam otići u Europu jer je život u Senegalu težak. Prema podacima Međunarodne organizacije za migracije, u prva tri mjeseca ove godine 1200 Senegalaca ilegalno je došlo do Italije. Postoji slika Europe kao Eldorada, mjesta gdje je lako naći posao. Mustafa Diouf jednom je i sam vjerovao da je rješenje njegovih problema odlazak u Europu. No nakon što se napatio da bi do nje došao, kući ga je vratio španjolski vojni zrakoplov. Od tada sunarodnjake upozorava da ilegalni ulazak u Europu nije nimalo ugodno iskustvo. Svi ljudi koje ovdje vidite traže nekoga tko će ih brodom prebaciti do Europe. Dajem sve od sebe da ih upozorim. Znam da se od 2 do 3 tisuće ljudi sprema na odlazak. S dolaskom ljeta sezona pokušaja ilegalnih ulazaka u Europu bliži se vrhuncu. No da bi stigli do Libije, odakle operira najviše krijumčara ljudi, mnogi afrički emigranti moraju preko Sahare, gdje ih, procjenjuju stručnjaci, stradava gotovo koliko i u Sredozemnom moru. Broj smrtno stradalih u Mediteranu ne uključuje broj stradalih u prelaženju Sahare, gdje su okolnosti zastrašujuće. Usprkos tomu, emigranti iznalaze nove i nove načine da bi se dokopali sna o boljem životu. A taj, kao i svi ostali snovi, nema mnogo veze sa stvarnošću koja ih u Europi čeka.